Danas previše rano, vidim, ako je sad 2 stepena. Bar ovdje trenutno gdje nema vjetra. Ja jedan ovdje, jedan tamo malo. Ono čemu smo se nadali prošli vikend, kad
se kopnemo gore na čašicu da će biti bolji. Ispoštovano nas je ovaj put. Krvavac? Aha, bjelašnica iza. Da. Vidi se i vrhu na desnoj strani, vjerojatno. Negdje ćemo ga sad vidjeti. Bivak. Krvenjar dole. Neko sjedi unutra. Odnosno, ono je grebena, vidi to je možda... Vidi se pita ovdje. Eno bjelašnje. Ovak je onaj, znači taj dio gdje je meteorološka stanica ovak. Adendum, dodatak. Što je bilo, sad imamo na redu adendum. Obližnji vrh. Sljedeći, jel? Bivak negdje 1800.